govorio prije, prvo moramo dovršiti hitne dokazne radnje i sve izvide kako bi razjasnili motive počinitelja. Kako je on pronađen na toj lokaciji, to oko 2 km, dakle od mjesta u ulici? Koordiniranom akcijom policije, hrabrom i žurnom, kada je uhvaćen i kada mu je, kada je kroz uporabu sredstava prisile pod kontrolom policije stavljeno. Radi se o osobama koje su živjeli u neposrednoj blizini počinitelja. Znam se otkud počinitelji nelegalno oružje? Da smo znali, već bi to procesuirali. Jeste li vi prije imali intervencije između, kažete, živjeli su u neposrednoj blizini, jesu li bili prije, jesu li zvali za nešto, u kakvom su odnosu na to? Policija nije imala intervencije koje bi na ikoji način upućivale na ovaj epilog. Nije u radnom statusu, on je osoba koja je tako živjela nekim životom normalnim, snalazila se, niti je bio u mirovini, eto to. Nije bio u mirovini? Možete reći, nisam čula, ako ste već rekli koja vrsta oružja je u pitanju i što se tiče samog tog načina na koji je on napravio, to počinje to kazneno djelo, kako je to išlo, spominje se? Već sam vam rekao, mogu ponoviti da se radilo o vatrenom oružju i ostali detalji u ovom trenutku bili bi kontraproduktivni krivi istraživanja koje je u tijeku. Na početku reakcija policije na temelju dojave građana je bila jako žurna, i događaj sam kompleksan po sebi kako je bio, bila je najbrža moguća koja je u tom trenutku bila izvedena. Je li bilo djece tamo? Da, počinitelj je bio sudionik Domovinskog rata. Je li bilo djece tamo, je li djete među osuđenim osobama? Ne bih odgovarao na ta pitanja, ulazimo preduboko u domenu istraživanja koje tijeku. A da vas pitam, prostite, kako je zapalio te kuće, gdje se možda može nešto reći o tome, pa kako je to izgledalo fizički? Isti odgovor koji ste malo pričali. Konkretnije stvari, on je hrvatski državljanin, nije pružao otpor, aktivan, ali to je samo rezultat spremnosti naše policije koja je hrabro postupila u toj situaciji. Dugi niz godina, pogotovo zadnjih 5-6 godina, polučuje značajne rezultate, mjerljive na nivou Republike Hrvatske, gdje smo između 15 i 20% ukupne brojke pronađenog i oduzetog oružja, pa tako ove godine u prvih 6 mjeseci procesuirali smo 20 kaznenih djela po toj domeni.